Zaručnik psovač. U Firenci se dogodilo nešto nesvakidašnje. Dvije bogate i ugledne obitelji spremale su se na svadbu. Radosna kćerka iz jedne polazi za sretna mladića u drugu. Svi su sretni očekivali dan vjenčanja. Izjutra su kočije sa zaručnicima i rodbinom odjurile prema gradskoj palači da se vjenčaju građanski, pa onda i crkveno. Čim su stigli pred palaču, zaručnik se požurio brzo otvoriti kočiju zaručnici i pružiti joj ruku. Ali, otvarajući vrata, zapne mu koprena zaručnice i potrga se. Doživjevši nezgodu, poče izbezumljeno psovati. Zaručnica ga je pogledala, probljedila i vratila se natrag u kočiju i sva zlovoljna doviknula kočijašu. Natrag kući. Kočijaš je oklijevao, ali ona je odlučno kazala, kući i to brzo. Priskočiše i roditelji da umire kćer. Tu su i prijatelji. Ne pomaže i ne koristi ništa. Duboko uvrijeđena zaručnica dovikne. Opsovao je Boga. Nije vrijedan da ga uzme katolička djevojka koja išta drži do sebe. I vratila se kući zahvaljujući Bogu koji je dopustio da je tom prilikom upoznala pravu, neukročenu čud, čovjeka s kojim bi bila nevina stradala. Posvetna molitva Svetom Anti Padovanskom. Moj odabrani prijatelju i zagovorniče Sveti Ante, s potpunim pouzdanjem preporučujem ti svoje tijelo i dušu, svoj posao i pokoj, svoje trude i muke, svoj život i smrt i sve što imam. Daj da ti se izručim onako kao što je Isus izručio ljubeznu majku Mariju Svetom Ivanu i svoju dušu nebeskom ocu. Kao što je Ivana riječ božanskoga spasitelja presvetu djevicu uzeo za svoju majku, tako i ti mene štiti i brani od svih zala. Znam da nisam vrijedan tvoga zagovora, ali ti si mnogim grešnicima pomogao. Smiluj se stoga i meni. Tebi preporučujem svojevremenito i vječno spasenje. Tebi povjeravam dragocjenom krvlju Isusovom otkupljenu dušu. Ona je izvrgnuta pogibelji i ti je svojim zagovorom možeš spasiti. Moli za me, Isus daje sve što ga moliš. O moj sveti oče, bdi nada mnom, isprosi mi oproštenje grijeha, ljubav prema Isusu, postojanost u dobru, sretnu smrt i napokon raj. Te su milosti za me prevelike, pa ih nisam vrijedan, ali za tebe nisu velike, jer te Bog ljubi. Moli dakle za me i štiti me. Želio bih biti pod tvojim okriljem, spavao ili bdio, radio ili počivao, bio zdrav ili bolestan, u muci ili napastima, molio ili razmatrao. Posebno ti se preporučam kada mi dođe smrtni čas, tada se sjeti sveti Ante da sam se tvojoj zaštiti izručio. Amen. Gospa kraljica Mirana su poruci od 22. svibnja 1986. godine poziva. Draga djeco, danas vam želim dati svoju ljubav. Vi ne znate, draga djeco, kolika je moja ljubav i ne znate je prihvatiti. Na različite načine želim vam je iskazati, ali je vi, draga djeco, ne prepoznajete. Vi ne shvaćate moje riječi srcem, te ne možete shvatiti ni moju ljubav. Draga djeco, prihvatite mene u svom životu i tako ćete moći prihvatiti sve što vam govorim i na što vas pozivam. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu.